Braćo i sestre, ovo Isusovo čudo koje nas uvijek sa čuđenjem zadivljuje, kako hrani tisuće, tisuće gladnih ljudi, došao je u jednome vrlo nezgodnom trenutku za Isusova učenike i sljedbenike koji su Isusa slijedili. Isus čuje strašnu vijest. Ivan je nastradao. Glava mu je odrubljena. Platio je cijenu nasljedovanja, svjedočenja, pripravljanja puta Gospodinu. Isus ne pada u očaj zbog toga. Njega obuzima tuga, žalost. Žalost što je izgubio Ivana, ali rekao bih još veća žalost što je nazreo kakva to tuga i bijeda stanuje u srcima onih koji su mogli pogubiti takvoga proroka, pravednika, čovjeka koji je donosio samo utjehu i radosnu vijest. I što Isus čini? Povlači se u osamu. Uzima lađu i ode na samotno mjesto da se malo sabere, da se moli, da prikupi novu snagu kako bi iznova mogao oduševljavati nove Ivane Krstitelje koji žele hrabro i odvažno svjedočiti i pronositi Božju riječ ovim svijetom. I sad se događa nešto što je zbilja fascinantno. Kada bi čovjek očekivao da narod koji slijedi Isusa uzmakne od njega, pobjegne od njega, jer su čuli što se događa s onima koji žele autentično, dosljedno slijediti Isusa. Gube glavu. Ni manje, ni više. Plaćaju životom tu želju da hode za Isusom. I baš u trenucima kada doživljavaju osjećaj da su neprijatelji nadjačali, mnoštvo je nagrnulo za Isusom. Mnoštvo. Takvo mnoštvo da se Isus nad njima sažalio. Vidite koja ljubav u Isusa. I u trenucima kada osjeća vlastitu muku, vlastiti osjećaj unutarnjega bola, on se tada sažaljeva nad narodom. Ili drugačije shvaćeno, Isus iz svoje boli još više razumije tuđu bol. Isus se nije zabavio svojom boli, unutarnjim osjećajima tuge, nego i tada razumije druge koji su bolima, nevoljama, koje je zahvatila unutarnja trauma, jad, razočaranje. I onda je, kaže, liječio bolesnike, sažalio se nad njima, uputio im riječi utjehe, ohrabrenja. I oni su svi hrlili za njim. Ne pitajući ni gdje ćeš ti, Isuse, ni kamo nas vodiš, ima li ovo smisla? Nikakvih pitanja čovjek nema kada sretne onoga za kojeg vjeruje da ga vodi na pravo mjesto. Nema sumnje. Svi za njim. I sada nastaju oni tehnički problemi. Pada noć. Pusto je to mjesto gdje su otišli. Pamtimo ovo pusto mjesto. Doći ćemo do toga što nam se želi reći. Pusto je to mjesto gdje nema se naći ništa da bi se utažila glad, da bi se po zemaljsku našla utjeha i hrana za tolike tisuće koji slijede Gospodina Krista. Dolaze učenici Isusu. A kome će drugome? Pa Gospodine, što ćemo od ovoga svijeta? I oni sada po ljudsku daju savjete. Vidiš li, Isuse, da ovdje nema ništa. Krš, sve suho, pust kraj. Nekakva vjerojatno mala obala jer su se lađom uputili. Nemamo im što reći. Apostoli žele priznati po ljudsku. Mi nemamo rješenja. Mi nemamo rješenja. A Isus kao da ih sada testira i kaže, pa podajte i vi jesti. Ali nemamo mi ništa, Gospodine. Kako nemate?
Kako nemate? Jer ja sam vam govorio i ja vam govorim, kaže Isus. Ako budete vjerovali, ako budete pronosili ovim svijetom istinsku klicu vjere, moći ćete i vi činiti ista čudesa, ali još i veća nego ja činim. Ali nemate vjere. Zato ste k meni opet došli. Jer niste povjerovali onome koga vi slijedite. Isus onda kaže, ajde barem izvršite moju naredbu. Posjedajte svijet. Neka sjednu. Neka sjednu. Pa treba tada sjesti, braćo i sestre. Ja ne znam koliko bi nas danas sjelo da ja vama kažem iza mise, ostanite svi na ručku kod fratra, imam ja dva kotleta i dvije šnite kruha i eto, jednu kapulu. Ja ne znam koliko bi vas ostalo koji bi tu posjedali oko crkve, vjerujući da će tebe baš taj kotlet zapasti. A mi bi otišli kući, jer smo već pripremili kod kuće ručak, ne znam nija šta, tepsiju, kupire, sarmu, šta već. Trebalo je sjesti. Razumite li vi to? 5000, samo muški. Svi sjedaju. Zašto? Jer vjeruju onome koji je rekao sjednite, bit će kruha, nitko ostati glada neće, bit će ribe. Niko nikada nije ostao gladan i žedan koji je na Isusovu zapovjed nešto učinio. E to tome se radi. E ne samo da su se najeli, ostalo, preteklo, do sitosti se najeli. Kad Bog daje, ne možeš se dopola najesti, nego si sit. Sit, ispunjen, pun. Kako je to silno povjerenje u Gospodina bilo i kako se čudo odigralo pred njihovim životima i očima. I svaki dan mi to možemo doživljavati. Samo mi trebamo slušati Isusa. Kad nam kaže sjedni, ustani, hodi, radi, reci, moli, poštuj, ljubi. To su te naredbe. Ali ne, mi hodimo stopama svojim, mi sjedamo kad se nama sjeda, simbolično rečeno, mi činimo što je nama gušt, a nešto su Božje zapovjedi. Jel ovo je bio Isusov nalog? Recite im da sjednu. To je nalog. To je zahtjev koji traži odgovor vjere. Hoću Gospodine, jer ti to kažeš. Ne možemo se osigurati na zemaljske torbe. Zato Isus rekao apostolima svojim, kad idete na put, ne nosi ni torbe, ni štapa, niti pojasa, niti lisnice, niti sigurnosti zemaljske. Pobrinut će se Bog za hranu i plaću onima koji rade na njivi Gospodnjoj. Ovdje nije mogla pomoći zemaljska torba. Nema rješenja. Mi smo tako svakodnevno, braće i sestre, u situaciji gdje mi ne možemo ponuditi rješenja. To što se mi trudimo učiniti, samo zapravo padamo u dublji očaj. Jer se ne oslanjamo na Gospodina, mi pomalo postajemo bezvjernički narod koji ne zna kao što Isus ovdje učini. Vidite ovi gesta, vrlo su važni. Dva poteza, vrlo važna. Pogleda u nebo, blagoslovi, dade. Koliko mi, kako živimo u ovom svijetu, materializiramo, znamo li istinski pogledati u nebo? A to znači, Gospodine, sve od tebe dobro dolazi. Gospodine, od tebe dolazi sve. Onda blagosloviš to što ti je Bog dao, onda dijeliš. To je blagoslov. Isus to čini, pogleda u nebo Ocu svome, Oče, ja znam da ti, Oče, ovo sada činiš. Zanemaruje sebe. Blagoslivlja to što će dati narodu. Kad blagosloviš i kad je blagoslovljeno, sit je čovjek. S blagoslovom ti bilo. Mi znamo kako su lijepi blagoslovljeni zalogaji, a kako su mučni prokleti zalogaji kad nas ono nešto tako prisjeće, onda budemo siti svega, ne možemo ni jesti. Nema blagoslova. Nema blagoslova. Što nam danas prorok Izaija kaže? Znate kad je on ovo pisao? Stotinama godina prije Isusa. Tisućama godina prije nas danas. A imam dojam kao da je ovaj Izaija prorok
došao u našu Hercegovinu ili bilo gdje po Hrvatskoj, kao da je sjeo tu na Kočerinsku, tu malu tržnicu koja ne funkcionira, i promatra i piše. Došao Izaija ujutro saba zore u Kočerin ili ne znam nija, u Široki, u Posušije, gdje već, i piše. Gleda šta ljudi rade. Izaija samo gleda. I šta zapisa? Nemojte, kaže, trošiti na ono što kruh nije. I nemojte trošiti svoju nadnicu na ono što te ne može nasititi. Vidi Izaija. Čovjek uzeo novac koji je jučer zaradio i tamo ga dade u kladionicu. Dade ga tamo, brate mili, dade ga. Ne da djetetu. Ne da djetetu za sladoleda, ne da mu za sendvić u školi, ali tamo treba. I u kolonama svaki dan po Hercegovinu, jurum tamo i dade. Nemoj trošiti na ono što kruh nije. Prorok ti Izaija upućuje. Nije to, braćo i sestre, igra. To što vi mislite da je igra, ne. To je veliki put propasti, ludosti. Jer trošiš na ono što te nikada nasititi, nahraniti neće. To nikada neće biti ako čak i dobiješ povremeno blagoslovljeni zalogaj onaj kao što ga Isus blagoslovljeno daje. I gledaj Izaija, naši dragi katolici, Hercegovci, Hrvati, tisuće i tisuće, tisuće i tisuće dnevno troše na ono što kruh nije. I ajde mu ti reci, on kaže da je pametan. On kaže da je pametan. Ja da vas sad pustim na komise i otvorim tamo neku rupetinu. I dođete vi i stavljate pare u tu rupetinu i odnese i voda. Odmah bjeda viknuo, pa budalo jedna, nemoj tu mećat, odnese i. A ne, a kad vam ostavljaš, nisi budala. Ma jesi balan, i ja i ti, i svi mi. To je ono što Izaija kaže. Trošiš na ono što kruh nije. I to ti zauzima i misao, i pamet, i um. Nije to samo igra. Znam ja vrlo dobro psihičke procese kockara. Ti si cijeli dan zaokupiran, čekajući i gledajući šta će biti na večer, do na večer. Onda si isključen emotivno iz svoga života, iz svoje obitelji, od svoje žene, od svoga muža, od svoga djeteta i od svega. Ti ne vidiš ništa nego čekaš. I tako iz dana u dan. Braćo i sestre, šta god hoćete vi raditi, ali pred Boga nam je doći. Isusa nam je slušati. I činiti dobra djela. Evo malo prije gledam, objavilo jedan policajac u Americi koji je ubijen. Što je učinio prije same svoje smrti, ne znajući da će on biti ubijen? Došao je u jednu, tamo gdje se kupuje brza hrana, i sebi naručivao one sendviće, već taje hamburgere, i pored sebe vidi jednog malog dječaka, onako mali, neka ruta. Pita ga on, štaš ti? I kupi njemu, ne zna ga, nikad ga nije vidio. Kupi on njemu sve što je i sebi. I ode taj policajac vani, kad tamo ubiše ga. Kamere nadzorne snimile, jer ima ta trgovina. Dakle, prije smrti on je učinio dobro djelo. Nije on znao da će ni poginuti, razumije se, ništa. Ma mi ne znamo, braćo moja i sestre, hoćemo li mi nakon nekog čina poginuti, a taj čin može biti čin zla ili čin dobra. A čini dobro možeš gdje hoćeš. Gdje god hoćeš, gdje te draga volja vodi. Pa zamisli one majke Tereze, svetce. Otišla ona gore, nagovorilo je, dođi, otišla, dobila Nobelovu nagradu za mir. I uz tu nagradu se dadne $1,000,000 iz te fondacije. I ona onako skromna, nema ni opanka da valja. Raspali sandala. Ide tamo, prima to, vraća se zrakoplovom u Kalkutu, dole u Indiju. Znaš šta je ona učinila tada? Kad ono u avionu jedu, blaguju, ostane ono hrane, neko pojede, vidio sam ja tamo, sendvić ostane, baci do pola. Ona je uzela vrećicu kad je bilo blizu da slijeće avion i prošla i pokupila sve što je ostalo te hrane malo. Za gladnu djecu u Indiji, za bolesne, a nosi $1,000,000 u džep. Ma nema,
Srce joj je slobodno. Ona zna da su dole gladni, a mi tako često bacamo, tako smo neodgovorni. Kad sretneš to usput, ideš sendvić, vidiš ugrizlo ga 2-3 puta i bacilo ga. Pa to je strašna Božja srdžba će nas uhvatiti. Mi smo prije izmoli vjerovanje, ako ostaviš čak malo pticama nebeskim, izmoli vjerovanje. E vidiš, ona kupi te ostatke, prošla, kada doli čeka gladnje, njima će ovo biti predivno. Mali oni kolačići ostaje, ondje pola sendvića, ondje bombončića, ondje ovo, sve ona to pokupila i izlazi u Indiju i dijeli gladnjima. Braćo i sestre, zato se evo danas učinimo sposobnima da pođemo za Isusom i da uistinu vjerujemo na njegove riječi. To što smo mi malodušni, to je naš problem. Sve se može dogoditi onima koji vjeruju, onima koji su spremni Isusovu riječ ozbiljno čuti, poslušati što Bog traži, poslušati, a ne mudrovati svoju pamet, a onda hoćemo da Bog intervenira na našem životu. To ne može tako funkcionirati. Srce svoje oslobodimo od mnogih ludosti koje su nas zatekle, da nam i pamet i misao ode stramputicom. A onda ćemo mi biti siti i napojeni. Nije važno šta jedemo, nego kako jedemo. Kako jedemo? Gorki zalogaj ne ulaze na usta, nego na srce. Ako te neko povrijedi, ako ti neko nešto rekne prije ručka, tebi je tada jednako. Jede ručak tebe, a ne ti njega. Amen.